Pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Prva mjesta u ovoj emisiji govori o borbi protiv međunarodnog terorizma. Pakistanski ministar unutarnjih poslova Rehman Malik potvrdio uhićenja nekoliko talibanskih vođa okolice Karačija, do kojih je došlo nakon hvatanja vojnog zapovjednika i drugog čovjeka u talibanskoj hijerarhiji Mule Abdula Ganija Baradara. Ova se uhićenja smatraju najvećim udarcem pobunjenicima od početka rata u Afganistanu 2001. godine. Više od 10 talibanskih čelnika, među njima i saveznike Osama Bin Ladena, uhitili su pakistanski obavještajci uz američku pomoć. Navodno je prethodno uhićeni Baradar dao korisne informacije koje su dovele do kasnijih uhićenja. Pakistanska vlada tvrdi da neće predati uhićenike Sjedinjenim Državama, za koje se kaže da nisu počinili nikakve zločine na području Pakistana, te da će najvjerojatnije biti protjerani iz zemlje. Pakistanci kažu kako su u Baradarovom uhićenju ključnu ulogu imali Amerikanci koji su presjeli komunikaciju između Talibana, pa je Pakistancima javljeno da će Baradar doći u Karači radi kupovine opreme za pravljenje bombi. Američki marinci kažu da koalicijske snage kontroliraju glavne ceste i tržnice u donedavnom talibanskom uporištu Marđa na jugu Afganistana, ali je dodano da će trebati mjesec dana kako bi se u potpunosti osiguralo to područje. NATO snage i afganistanski vojnici još uvijek se suočavaju sa snajperskom vatrom i skrivenim bombama. Glasnogovornik Pentagona kazao je da zapovjednici očekuju da će se preostali talibani boriti do samog kraja. U dosadašnjem dijelu ofenzive poginulo je 9 vojnika NATO saveza, 15 civila i 40 talibanskih ekstremista. U Austinu, saveznoj državi Teksas, policija priopćava da su otkriveni ostaci dva tijela u zgradi u kojoj jučer jedan čovjek namjerno udario manjim zrakoplovom. FBI je identificirao da je napadač bio Andrew Joseph Stack, koji je imao problema s poreskom službom, čiji su uredi bili spješteni upravo u zgradi u kojoj je obrušio svoj avion. Tom je prilikom ozlijeđeno 13 osoba. Stack je softverski inženjer i mali poduzetnik koji je dugo vremena bio u prijeporu oko plaćanja poreza. Prije nego se obrušio na zgradu, zapalio je svoju kuću, a preko interneta je poslao poruku "Nasilje je jedini odgovor." Predsjednik uprave automobilskog diva Toyota Akio Toyoda pristao je svjedočiti pred članovima Američkog kongresa sljedećeg tjedna, a to će prilikom odgovarati na pitanje o sigurnosti Toyotinih vozila. Gospodin Toyoda je rekao kako s nestrpljenjem očekuje izravno govoriti pred članovima kongresa i američkim građanima. U međuvremenu američka vlada istražuje izvješća o problemima s upravljačkim mehanizmom Toyota Corolle. 8 milijuna Toyotinih vozila opozvano je zbog problema s papučicom gasa, odnosno nekontroliranim ubrzavanjem. U nastavku o snu, naime, ustanovljeno je da što manje spavamo, da smo skloni bolestima. Pazite ovo, samo jedan sat više spavanja može drastično promijeniti naše živote. I to na bolje. Razmišljajte ovako. Samo jedan sat više spavanja preko noći, recimo umjesto 6 da spavate 7 sati, može drastično utjecati na vaše zdravlje. U Švedskoj su svi ljudi koji su imali srčani udar uvedeni u bazu podataka. Evo što je istraživanje pokazalo. U proljeće, kada satove namještamo 60 minuta naprijed, gubimo sat vremena spavanja. Broj srčanih udara u toj se zemlji uvećava za 5% u prvom tjednu nakon prelaska na ljetno mjerenje vremena. Na jesen, kada satove vraćamo u normalan ritam, broj srčanih oboljenja je u padu. Liječnici sveučilišta u Chicagu su ustanovili da sat vremena više spavanja umanjuje izglede da ćemo imati zakrčene arterije za nevjerojatnih 33%. Most of these findings are so recent that the average Većina ovih saznanja su potpuno nova, tako da liječnici nisu ni svjesni o vezi između nedovoljnog spavanja i srčanih oboljenja. Stručnjaci poručuju da većina nas zapravo treba naučiti kako da spava. Ukoliko imate brz životni ritam i zato ne spavate dovoljno, morate razgovarati sa svojim liječnikom, isto kao i osobe koje pate od nesanice. I nemojte zaboraviti, to može spasiti vaš život. Ne znam za vas, ali ja odo malo sad odspavati nakon cijele ove priče i ovih poruka. Hvala što ste bili s Glasom Amerike. Ugodan vikend. Vidimo se u ponedjeljak. Doviđenja.